Industrijska zona Bakar polako ali sigurno postaje gospodarsko središte regije. Tome u prilog govore i brojke. Godišnje se na ovom području izgradi 7 do 8 zgrada, što za proteklo razdoblje od 4 godine čini impresivan niz od čak 35 novih građevina. Kroz to vrijeme je i 25% više zaposlenih ljudi i otprilike toliki broj novih tvrtki koje su došle. Tako da dinamika rasta je vrlo intenzivna, a najave su nastavka, tako da mi predviđamo da bi se kroz narednih 5 godina sasvim sigurno povećao broj novo zaposlenih, barem za 1000. Paralelno sa izgledom zone mijenjaju se i trendovi, pa na Kukuljanovo posljednjih godina sve više dolaze tvrtke iz proizvodnog sektora, za razliku od ranije kada je dominirao onaj trgovački. To je veselje za svih, jer znate sami da je proizvodnja bila nešto što se zadnjih godina u Hrvatskoj glavno napuštalo. 8 proizvodnih tvrtke zadnje 2 godine došlo ovdje i to je ono što posebno vrijedi naglasiti, jer u njima radi 300 novozaposlenih ljudi i to je pokazatelj da je ovo prava lokacija za ozbiljan posao. Zbog velikog interesa tvrtki, zona se proširila novim urbanističkim planovima, a jedan će dio investitorima biti ponuđen u godinama koje slijede. Glavna prednost pritom je jeftinije poslovanje, što je prepoznala i tvrtka MEP, čija je proizvodno-poslovna zgrada najnovija u nizu izgrađenih objekata. Došli smo u jednu fazu kada smo poslovali poslovnom prostoru koji nije bio primjeren i odlučili smo se na ovu investiciju. Tvrtka smo inače koja je iz Rijeke, industrijska zona nam je bila nekakav prirodni odabir, pogotovo jer malo gravitiramo prema Zagrebu. Ovaj projekt smo započeli prije 3 godine i sad smo ga priveli kraju. Zgrada je sufinancirana sredstvima iz Europske unije u iznosu od skoro 5 milijuna kuna, dok ukupna investicija iznosi 12. Zbog nove će se zgrade tako povećati i broj automobila. Sada brojač pokazuje da dnevno kroz industrijsku zonu prođe oko 16.000 vozila. Sve zajedno industrijsku zonu dnevno posjeti preko 30.000 ljudi, a godišnje se uprihodi čak milijardu eura.